Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Vi pratite emisiju Dubrovački tjednik. Slijedi pregled najvažnijih zbivanja. Usvojen rebalans proračuna za 2015. Prijedlog proračuna grada Dubrovnika iznosi 438 milijuna kuna. Inspektorat obustavio radove u Zagrebačkoj ulici. I dok je rebalans proračuna grada Dubrovnika za 2015. većinom glasova usvojen, vijećnička pitanja su i ovoga puta izazvala raspravu. Minutom šutnje za nedavno preminulog vijećnika HDZ-a Marinka Vlahinića započela 11. sjednica gradskog vijeća. Zakonske uvjete za početak mandata ostvarila je nova gradska vijećnica Marijeta Hladilo. Vijećnička pitanja otvorio je Maro Kristić. Prema informacijama kojima raspolažemo, u gradu Dubrovniku i gradskim komunalnim poduzećima ima još zaposlenika koji i dalje rade iako su navršili 65 godina života i stekli uvjete za mirovinu. Je li moguće da u Dubrovniku nema obrazovanih ljudi koji bi ih mogli zamijeniti, a pogotovo kada se zna koliko ih čeka u redu na Zavodu za zapošljavanje? Što se tiče trgovačkih društava, ne znam da postoje osobe koje su trebali ići u mirovinu, ali kolektivni ugovor, da su navršili 65 godina, ali kolektivni ugovor grada Dubrovnika, zato što dobro znam, kaže da osobe ne idu sa danom navršetka 65 godina, nego do kraja kalendarske godine kada trebaju ići. Znam da imamo neke ljude, jednoga dvojicu, koji imaju ugovore koji su sklopljeni na određeno vremensko razdoblje, a završavaju 66. 67. godini života, pa je predviđen ugovorom da budu do dalje, ne znam kako se i tu postaviti. Žustra rasprava odvijala se oko izvorišta Palata. U mandatu gradonačelnice Dubravke Šuice jedna negrađevinska čestica koja se nalazi točno iznad izvorišta i bila je s razlogom negrađevinska je pogodovanjem pretvorena u građevinsku. Unatoč svim nastojanjima Zatonjana da se to ponovo promijeni nije uspjelo. Nedugo nakon početka korištenja te zgrade je došlo do zagađenja značajnijih razmjera. Radi se na projektu koji smo dobili od Hrvatskih voda, smo dobili Ministarstvo poljoprivrede 9 milijuna kuna da se izvor Ombre poveže sa Palatom. Nije jedina sumnja na kanalizacijski sustav okolnih kuća, nego i na jezero koje se nalazi ispred izvorišta, čija je dužnost bila da ga održava vodovod Dubrovnik, a nije ga održavao od 1997. godine. Ovaj problem sa pitkom vodom dogodio se iz činjenice da kanalizacijski sustav nije pušten u rad onda kad ste vi najavili, a gradonačelnik ste 7 godina. I danas stanovnici Zatona, Orašca, Trstenoga imaju probleme. Osjećate li se imalo odgovorni, jer ove podatke koje sam vam naveo lako je pronaći na internetu. Ako smatrate da sam ja odgovoran što nisam uspio osigurati dovoljnu količinu investicija vrijednih 800 milijuna kuna, plus ono što smo do sada uložili, to je vjerojatno negdje više od 100 milijuna kuna, znači negdje gornja sela, kanalizacije, ovo drugo što radimo. Kako nisam u 6 godina uspio osigurati 900 milijuna kuna za vodu i kanalizaciju, onda vam mogu reći da ste u pravu. Nisam uspio 900 milijuna kuna čistih novaca osigurati u proteklih 7 godina. Ali jesam uspio osigurati 530 milijuna kuna, od čega će Europski fondovi platiti 70%, grad Dubrovnik 12%, a 18% će platiti država. Vijećnik Perovićan kazao je kako se put na Pločama neće tako brzo sagraditi jer se davno trebao spojiti, a uz to dodao je. Ja ću vam, gospodine Vlahušiću, dati jedan lancun. On je normalnih dimenzija. Zamolit ću vas da zajedno sa Ministarstvom kulture napravite i sašijete tri velika. Jednim pokrijete grad, drugim Minčetu, a trećim Lovrenac i eto nas u Bileći. Put na Pločama nije do moje kuće. Ne živim na Pločama. Nisam ga mogao od svoje kuće napraviti, a htio bih ga produžiti da dođe do Pera Bakića. Radimo projektnu dokumentaciju, nadam se da će se susjedi složiti pa ćemo to napraviti. Podsjetimo, na sjednici usvojen rebalans proračuna za 2015. Radi se o trećem rebalansu, a ukupni prihodi povećani su za nešto više od 10 milijuna, te on sada iznosi oko 397 milijuna kuna. Uz to gradonačelnik Vlahušić napomenuje kako će grad Dubrovnik godinu završiti s 41 milijunom kuna u plusu.
Prijedlog proračuna grada Dubrovnika za 2016. bila je glavna točka dnevnog reda kolegija gradonačelnika. Prijedlog proračuna grada Dubrovnika iznosi 438, a bez proračunskih korisnika 385 milijuna kuna. U proračun će se uvrstiti 7 milijuna kuna, 4 od žičare i 3 od ugovora s Revelinom. Kako ne bi bilo interpretacija u gradu Dubrovniku, bilo mojih, bilo stručnih suradnika iz grada Dubrovnika, zatražili smo mišljenje vodećih odvjetnika u zemlji, dobili smo pisano mišljenje, dobili smo mišljenje i Pravnog fakulteta Sveučilišta u Zagrebu kao najjače institucije njihove katedre za trgovačko pravo, u kojoj su nam rekli da sve osim ponuditi ugovor posljednji zakupcu ne bi bilo u skladu sa zakonom. Vlahušić je istaknuo kako su pregovori završeni. Ugovori će se potpisati ovaj tjedan, a ukupni iznos ovisit će o zakupljenim kvadratima Revelina. Zamjenica gradonačelnika kazala je kako će nešto manje od 5,5 milijuna kuna biti uloženo u dječje vrtiće. Za materijalne rashode je potrebno 2 milijuna i 100 tisuća kuna, a za usklađivanje za novi kolektivni ugovor je potrebno 3 milijuna 150 tisuća kuna. Oko 150 tisuća kuna namijenjeno je i školi za djecu s posebnim potrebama, uz to zamjenik gradonačelnika dodao je. Što se tiče zgradarstva, 1 milijun kuna dodatno za energetsku učinkovitost grada i obnovu fasada. Znači, rebalansom već od prošlog tjedna smo bili osigurali 1.300.000 kuna dotacija i ukupno do godine sa ovih milion, to je 2,3 miliona kuna plus sredstva fonda za energetsku učinkovitost. Nakon usvajanja proračuna uslijedit će rebalans zbog kapitalne pomoći koju je grad pružio Sveučilištu u Dubrovniku u iznosu od 3,5 milijuna kuna za oslobađanje komunalnih doprinosa za izgradnju budućeg studentskog doma koji će grad sufinancirati iznosom od 42 milijuna kuna. Građevinska inspekcija zaustavila je radove na rekonstrukciji prometnice u Zagrebačkoj ulici. Slijedi prilog. Nakon što je inspektorat napravio inspekcijski nadzor, doneseno je negativno rješenje u ovom trenutku vezano za radove u Zagrebačkoj, te su isti obustavljeni. Sporni dio je građevinska dozvola, a o čemu se radi pojasnio je zamjenik gradonačelnika. Prema pravilniku o jednostavnim građevinama i radovima za onaj dio zagrebački nisu potrebna ishođenje građevinske dozvole jer se ne radi o ničemu novome. Znači, radi se na sigurnosti same prometnice zbog poboljšanja asfalta i postavljanja kolektora oborinske odvodnje. Ministarstvo graditeljstva i prostornog uređenja uputilo je odgovor gradu Dubrovniku u kojem je tek naglašeno kako je obavljen nadzor, te da se nastavlja inspekcijski postupak. Raguž ističe nadu u skoro pozitivno rješenje i nastavak radova, jer, kako kaže, sve strane upoznate su s pravilnikom i što isti znači. Vjerojatno je došlo do toga da oni misle da se radi nešto novo tu, a tu se ne radi ništa zapravo novo, već, kako sam napomenuo, samo uređenje onog dijela koji je bio nesiguran. Inače, na početku radova najavljeno je kako će se Zagrebačka ulica otvoriti 24. prosinca, što bi olakšalo i smanjilo gužve po gradu u blagdansko vrijeme. Ova pauza u financijskom smislu ne iziskuje dodatne troškove za grad, ali košta jedino vremena koje se gubi, lijepo je vrijeme i šteta da sada izvođači radova ne mogu biti na terenu i da je sada gradilište prazno, ali kako sam naveo, nadamo se da će razum prevladati i da ćemo što prije dobiti povratno rješenje od njih. Bilo kako bilo, radovi su obustavljeni dok se ne riješi dokumentacija za taj dio prometnice, iako sporni trenutak nije objašnjen. U Maloj Vijećnici održana je konferencija za medije Sustav regulacije ulaska u kontaktnu zonu povijesne jezgre. Na Ilinoj Glavici već sljedeće godine uvodi se novi sustav regulacije prometa gdje će se regulirati ulazak automobila i to za dvije skupine korisnika. Jedni će biti korisnici sa unaprijed reguliranim statusom, dakle građani grada Dubrovnika, autobusi turističkih agencija koji dolaze svakodnevno u Dubrovnik, zatim vozila dostave, vozila sa specijalnim dozvolama i oni će imati posebni uređaj koji će im automatski otvarati rampu za ulazak u grad i nesmetano će moći ulaziti u grad. A za sve ostale koji ne spadaju u ovu kategoriju, Šoštarić je dodao. Netko ko dolazi prvi put u Dubrovnik morat će ili platiti na tom terminalu na Ilinoj Glavici ili će moći najaviti platiti svoj ulazak preko interneta, preko svog tableta, mobitela ili na nekoj točki u Dubrovniku u blizini kontaktne zone. Recimo na nekoj benzinskoj postaji će se moći uplatiti ulazak u staru gradsku jezgru. Registarska oznaka će se na tom terminalu unesti u sustav i kad to vozilo dođe na ulazak u kontaktnu zonu, otvorit će mu se rampa i ono će na
jednostavni način ući u kontaktnu zonu. Cijeli projekt trebao bi se postupno provoditi do 2020. istaknuo je gradonačelnik. Sve zajedno vjerojatno u toj nultoj prvoj fazi do 1 milijun kuna. Znači, ono što će se u prvoj fazi dogoditi, mi smo donijeli odluku u roamingu, ukidanju roominga, najveći dio će se dogoditi upravo za autobuse i opskrbna vozila koji bi trebalo već vrijediti od naredne godine. Nema varanja, nema laganja, svi oni koji budu prolazili u toj nultoj prvoj fazi, da bi uopće mogli proći Ilnu Glavicu, morat će se prijaviti, a aparat će automatski skidati novce sa njihovih računa. Neće biti dozvoljno prolazi, a osobni automobili bit će kao i sada. Sustav će se raditi u 4 faze. Nulta faza će biti faza navikavanja, gdje ćemo postaviti infrastrukturu i gdje se još neće ništa naplaćivati osim možda za autobuse i vozila dostave. I na taj način će se ljudi senzibilizirati s tim projektom, odnosno dobit će osjećaj da se taj ulazak u staru gradsku jezgru ipak na neki način destimulira, regulira i da on baš nije popularan. Na proljeće naredne godine dio ulice Branitelja trebao bi postati pješačka zona s ciljem da se ljude potakne na pješačenje i na korištenje javnog gradskog prijevoza. Održana je redovita sjednica Vijeća za prevenciju kriminaliteta i remećenja javnog reda na području grada Dubrovnika. Središnja tema sjednice vijeća koje je nazočila zamjenica gradonačelnika Tatjana Šimac-Bonačić bila je provedba projekta videonadzora na javnim gradskim površinama. Nakon zapravo gradskog vijeća koje je usvojilo taj projekt, jučer smo imali vijeće za prevenciju kriminaliteta gdje su i policijska uprava Dubrovačko-neretvanske županije izrazila zadovoljstvo da smo napokon ćemo krenuti zapravo s tim projektom. To nam je bila želja već duže vrijeme i sad napokon idemo u realizaciju. Vijeće je imenovalo radni odbor koji ima zadaću u najkraćem roku pripremiti tehničke izvedbe sustava te predložiti broj i lokacije nadzornih kamera. Dogovoreno je da sustav mora omogućiti ovlaštenim osobama pristup svim lokacijama online i da kamere moraju imati odgovarajuće uvjete za noćno snimanje. Mislim da policija ima najveći uvid u to gdje treba i zbog toga će zapravo ipak oni reći, odnosno mi ćemo raspravljati nakon toga na Vijeću za prevenciju kriminaliteta i donijeti naravno konačnu odluku. Prihvaćena je inicijativa gradskih vijećnika da se u sustav videonadzora integrira i nadzor prometa te da ovaj sustav bude komplementaran projektu Dubrovnik Smart City. Mi do sada iz grada Dubrovnika zbog čuvanja, odnosno prevencije, mi smo postavili neke kamere na naša dječja igrališta jer vi znate da nažalost još uvijek imamo devastaciju na tim dječjim igralištima, ali moram ovdje naglasiti smanjenu. Zamjenik načelnika policijske uprave Dubrovačko-neretvanske Tonči Glumac izvijestio je članove vijeća o provedbi projekata Dubrovačke policije poput manje oružja, manje tragedija i miri dobro pred Božić i Novu godinu te o završetku mjeseca borbe protiv ovisnosti. Dolazi vrijeme blagdana kada je u zraku ljubav i mir, no to se ne odnosi na sve. Samo nekoliko stotina metara poviše grada postoji neizvjesna sudbina nevinih životinja. Priča oko azila na Žarkovici traje dugi niz godina. Prva obećanja o izgradnji adekvatnog smještaja za životinje bila su 2009. a iz grada Dubrovnika stiglo je priopćenje kako su krenuli radovi na izgradnji novog azila. Na predviđenoj parceli ništa se ne događa, nema radnika niti građevinskih strojeva. Svake godine ista priča, azil se gradi, bit će riješen problem i ništa se nije dogodilo. Plan da se zbrinu u taj azil samo životinje sa gradskog područja je suludo. Zato što je Dubrovnik centar županije. Ugovor o izgradnji novog azila potpisan je 4. prosinca. Rok za izgradnju je 120 dana, a od tada je najavljeno preseljenje životinja u skloništa diljem Hrvatske. Važno je napomenuti kako u tim skloništima pravilo, ako se životinje ne udome nakon 60 dana, slijedi im eutanazija. Upravo to mi se čini da je intencija grada Dubrovnika u potpunosti očistiti postojeću lokaciju na Žarkovici za koju svi znamo i oko koje je postignut konsenzus da nije primjerena. Nitko nije dobio na uvid ugovore sa tim skloništima. Ono što smo mi istraživali, uglavnom je riječ o kill skloništima, uglavnom su to skloništa koja su već prekapacitirana, dakle i ta skloništa uzimanjem tih pasa krše zakon, dakle potpuno izvjesno da je njihova sudbina jako upitna. Kristić najavljuje kako će se na idućoj sjednici gradskog vijeća tražiti uvrštavanje točke o rješavanju ovog problema. Nažalost, niti gradonačelnik Vlahušić, niti direktor tvrtke Sanitat Vedran Kunica nisu htjeli pojasniti cijelu situaciju za Dubrovačku televiziju. Plan je bio 2009. isti.
Samo je bio glasno izrečen, eutanazija pasa sa Žarkovice tad nije prošla, budući da je javnost dubrovačka, domaća, u Hrvatskoj i diljem svijeta rekla ne. Tad se povukao i meni se čini da nam to nikad nije oprostio. To je bila pljuska i samo je promijenio odluku zbog pritiska javnosti. U ponedjeljak bi trebalo započeti odvođenje 89 pasa sa Žarkovice, no čini se kako će to biti još jedna teška bitka za volontere, jer oni ne prihvaćaju takvu sudbinu te najavljuju prosvjed. No pasaran, još jednom no pasaran, po cijenu naših života. Nakon 15 godina rada, financijski, emotivno, zdravstveno, na sve načine smo potpuno iscrpljeni. I sad nakon tih 15 godina, trećine moga života, da dozvolimo, ja prva i svi ostali iza mene, odlazak tih naših životinja u smrt ne dolazi u obzir. U Zračnoj luci Dubrovnik održana je konferencija za medije na kojoj su predstavljeni rezultati rada za ovu godinu, ali i najavljena očekivanja za sljedeću. Nešto manje od 1.700.000 putnika prošlo je kroz Zračnu luku Dubrovnik tijekom ove godine, što se vidi povećanjem broja dolazaka od 7% u odnosu na prošlu godinu. To je najveći broj od postanka Zračne luke od 1962. godine. U fizičkom broju je to 110.000 putnika više nego što je bilo prošle godine. Većina prometa ostvarena je prema europskim destinacijama, više od 95%. Najzastupljenija destinacija je London, zatim Pariz, Helsinki, Barcelona, Rim. I u financijskom smislu ova godina također najuspješnija i mi smo napravili porast od gotovo 18% u rastu svoje dobiti, koja će biti nekih 50 milijuna kuna. I to je zaista hvale vrijedan rezultat, s obzirom da na prošlogodnjih 43 milijuna kuna je bila ukalkulirana i takozvana pristojba za sigurnost putnika. Najveći razlozi za povećanje broja putnika je proširenje hotelskih kapaciteta u gradu i u županiji, ali i to što je Dubrovnik postao home port luka za kruzere. Otprilike nekih 60.000 putnika smo, dakle 30.000 u dolasku, 30.000 u odlasku, zahvaljujući tome napravili. I već za sljedeću godinu, za ovu 2016. imamo također, taj program će se nastaviti. Do kraja 2016. planira se završetak izgradnje pristanišne zgrade putničkog terminala, a najavljeno je i potpisivanje ugovora s 4 od 6 novih prijevoznika. Održana je 13. redovita sjednica Skupštine Dubrovačko-neretvanske županije, na kojoj se raspravljalo o 44 prijedloga. Na samom početku sjednice prisegu je dalo dvoje novih vijećnika. Zrinka Antunović-Čotić iz HDZ-a zamijenila je dosadašnjih vijećnika Mata Frankovića, a Vedranu Radović, koja je dala ostavku zbog osobnih razloga, zamijenio je Mato Mišković iz DDS-a. Svi vijećnici složili su se oko preskakanja vijećničkih pitanja zbog uštede na vremenu. Prva točka dnevnog reda odnosila se na prijedlog odluke o izmjenama i dopunama proračuna Dubrovačko-neretvanske županije za 2015. godinu, koji je u početku iznosio 163,6 milijuna kuna, a koji je zadnjim promjenama povećan na 186,7 milijuna. Vijećnik Penić osvrnuo se na ovogodišnje financiranje dubrovačkih ljetnih igara. Gdje su sakrivene onih 360 tisuća kuna koje dobijaju dubrovačke ljetne igre? Ona je napravljena preraspodjela. Gdje ste ih? Znači, župan je ostao dosljedan sebi. Ono. Ništa u proračunu nije sakriveno, pa ni sredstva od ljetnih igara. Kao što smo doista rekli, nismo ih potrošili na ljetne igre, jer to nisu ljetne igre zaslužile. Zbog onoga, ja mislim da se sad jasnije vidi koliko smo bili u pravu. Prvu točku prihvatila je većina vijećnika uz jedan glas protiv i 4 suzdržana. Predložen je proračun za 2016. u iznosu od oko 330 milijuna kuna, koji uključuje vlastite i namjenske prihode proračunskih korisnika. Ako se izuzmu evidencijski prikazani namjenski prihodi proračunskih korisnika u iznosu od 172,2 milijuna kuna, proračun za 2016. godinu iznosi 158,5 milijuna kuna i manji je za 16,7% u odnosu na plan 2015. Naš stvarni proračun je u stvari nešto čak i manji nego ovogodišnji. Vidjet ćemo naravno kako će se on tijekom godine kretat. On je manji zbog toga što ove godine nismo za iduću godinu, dakle, mogli planirati
neku investiciju kao što je bila Dom zdravlja Korčula. Vijećnici su prihvatili proračun za 2016. Tijekom rasprave o financijskom planu Županijske uprave za ceste za 2015. postavilo se pitanje lošeg stanja ceste osoblja Vatrpanj. Ovo ljeto vatrogasci cisterne nisu mogli prolaziti tom cestom. Mene zanima zašto mislite da na Pelješcu žive drumski razbojnici, pa ovu cestu držite drumskim putem. Budući se radi o cesti duljine 10 km, nismo u mogućnosti trenutno financirati, pogotovo nakon smanjenja, normalno koliko smo mogućnosti, toliko tu cestu i održavamo. Župan je napomenuo kako će se sljedeće godine staviti naglasak u radu na dovršenje izmjene prostornog plana Županije, Centra za gospodarenje otpadom i Županijske razvojne strategije. U susret 12. sjednici Gradskog vijeća održana je konferencija na kojoj je prikazan akcijski plan za provedbu strategije razvoja kulture te izvješće o kandidaturi Dubrovnika za Europsku prijestolnicu kulture. Zamjenica gradonačelnika Tatjana Šimac-Bonačić predstavila je akcijski plan za provedbu strategije razvoja kulture za razdoblje 2016. do 2018. Ova točka, akcijski plan, zapravo potvrđuje nastojanje grada Dubrovnika da se uspostavi, zapravo da uspostavi jedan jasan i dugoročan sustav kulturnih planiranja. Ovaj plan obuhvaća kulturu u kontekstu održivog razvoja, počevši od kulturne baštine, suvremenog umjetničkog stvaralaštva do kulturnog turizma i kreativnih industrija. 4 su nekako osnovna cilja u toj strategiji bilo, a to je održivo upravljanje kulturne baštine, zatim razvoja kulturnog stvaralaštva i suvremene kulturne produkcije, zatim cilj razvoja publike, odnosno četvrti osnovni cilj oblikovanje i provođenje kulturne politike grada Dubrovnika. Pročelnica za kulturu i baštinu predstavila izvješće o kandidaturi Dubrovnika za Europsku prijestolnicu kulture za razdoblje od 1. lipnja do 30. studenog 2015. Konačna odluka o hrvatskom gradu koji će ponijeti titulu Europske prijestolnice kulture bit će poznata krajem ožujka, a Dubrovnik i ostali gradovi imaju rok do 10. veljače podnijeti svoju novu kandidacijsku knjigu. Ona je nešto opsežnija nego prethodna, dakle zadane su propozicije i pitanja koja u njoj moraju biti odgovorena. Uz to zamjenica gradonačelnika dodala je kako će Dubrovačko sveučilište i Američki koleđ napraviti evaluaciju i monitoring dosadašnjeg rada te procjenu rizika planiranih radnji. U gradu su otvorena dva nova konzulata te imenovana dva počasna konzula. Prošlog petka službeno su otvorene prostorije veleposlanstva Republike Albanije u ulici Gabra Rajčevića na Montovjerni. Samom otvaranju prisustvovao je veleposlanik Albanije njegova ekscelencija Ilir Melo, koji je ujedno okupljenima predstavio i počasnog konzula u Dubrovniku Ivana Đurašića. Spomenute su i dužnosti počasnog veleposlanika. Raditi na razvitku gospodarskih, kulturnih, prije svega turističkih, pokušati povezati Dubrovnik sa turističkim gradovima u Albaniji i to bi u principu bilo to. Pa to je velika čast, meni osobno i zadovoljstvo, s obzirom da o Albaniji ne znam jako puno, eto, vjerujem da ću si sad proširiti i te horizonte. Francusko veleposlanstvo dobilo je svoje prostorije na Batali, a počasnom konzulicom 12. konzulata u Dubrovniku, onom Francuske, imenovana je Adriana Kremenjaš-Daničić. Povelju o imenovanju uručila je veleposlanica Francuske Republike u Hrvatskoj, Michel Bocoz. Mislim da je jako važno da jedna velika i značajna država koja je jedna od osnivačica Europske unije ima svoje predstavništvo u Dubrovniku. To je jedno političko značenje. S druge strane, znamo da svake godine je sve veći broj francuskih posjetitelja, ne samo u Dubrovniku, nego i cijeloj našoj županiji. Grad Dubrovnik ima jako dobre odnose, kako s Francuskom, tako i Albanijom, ali i ostalim europskim zemljama. Surađuje se u turističkom, gospodarskom i kulturnom sektoru, istaknula je zamjenica gradonačelnika te dodala. Svaki novi konzul, odnosno konzulat u gradu Dubrovniku je dobrodošao. Naravno da očekivamo i daljnju suradnju i činimo i počasnog konzula, očekivamo da će se još više povećavati tamo suradnja. Otvaranju novih konzulata prisustvovali su i ostali počasni konzuli u Dubrovniku.
Policijska uprava Dubrovačko-neretvanska i ove godine u vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana intenzivira akciju prikupljanja ilegalnog oružja pod motom manje oružja, manje tragedija. Na ovaj način pozivaju se građani da se riješe oružja bez sankcija i svoj život učine sigurnijim. Svi koji se odluče riješiti nelegalnog oružja to mogu učiniti prijavom na broj 192 ili u najbližoj policijskoj postaji. Posebno bi napomenula da se radi o akciji koja je isključivo preventivnog karaktera, što znači da se protiv onih građana koji se odluče na dragovoljnu predaju neće poduzeti apsolutno nikakve kaznene niti prekršajne sankcije. Pozivamo građane da iskoriste mogućnost i u narednih mjesec dana kada će biti postavljeni punktovi na području naše županije u svim gradovima i većim općinama se informiraju o ovoj akciji i saznaju na koji način i gdje mogu predati oružje. Župan Nikola Dobroslavić, predsjednik Županijske skupštine Ivan Margaretić, pročelnica za međugeneracijsku solidarnost branitelji i obitelj Nina Skurić i pročelnica za obrazovanje, kulturu, znanost i šport Marijeta Hladilo obišli su povodom božićnih i novogodišnjih blagdana Dom za starije i nemoćne osobe Domus Christi te Dom za starije i nemoćne osobe Dubrovnik. Štićenicima su uručeni prigodni darovi, a bilo je pjesme i plesa. Smatramo da kad god možemo, da treba obići naše sugrađane koji ovdje žive, koji imaju dobre uvjete, o njima se osoblje i jednog i drugog doma dobro brine i mi pomažemo kao županija, jer smo mi osnivači tih domova koliko maksimalno možemo. Da je Božić vrijeme ljubavi i toplih osjećaja dokazali su štićenici Centra za rehabilitaciju Josipovac te Dječjeg doma Maslina, koji su s veseljem dočekali posjetu župana Nikole Dobroslavića sa suradnicima. Igrokaz raspjevana obitelj samo je dio velikodušne dobrodošlice koju su štićenici Centra za rehabilitaciju Josipovac priredili povodom dolaska župana i suradnika. Puno je posjeta u ovo blagdansko vrijeme i ono, naši korisnici su se vesele tome, uvijek su jednako uzbuđeni kao i mi svi. I drago nam je da smo ove godine mogli županu izvesti igrokaz, da su nam svi korisnici tu, da su zdravi. Da u centru nikad ne nedostaje dobre zabave, potvrdila nam je i Emilija. Meni je tu lijepo, dablamo, tata bio nam je Tveti Nikola, pa dodala Bagdani, navite tu katulode, da ni pletemo, igramo te, imamo puno dutu, imamo puno pijati, a meni je lijepo. Uz prigodne riječi ravnateljice Marine Sambrajlo, županu i zamjeniku načelnika općine Župa Dubrovačka uručeni su prigodni darovi koji su izradili sami štićenici. Kako bi im zaželio ugodne blagdane, župan je posjetio i dom za djecu i mlađe punoljetne osobe Maslina. To je prilika, naravno, čestitati im Božić i Novu godinu, podsjetiti se na to da doista u tim domovima rade vrlo važnu stvar, pomažu osobama kojima je takva pomoć potrebna. Moram reći, na izvrstan način to rade i u jednom i u drugom domu. Posjetu župana pozdravila i ravnateljica doma Maslina, koja je pohvalila posjetitelje, ali i ostale Dubrovčane. Moram se ovom priliku zahvaliti svojim građanima grada Dubrovnika, raznoroznim tvrtkama, jer mi stvarno tijekom cijele godine dobivamo poklone. Naša djeca su 100% integrirana u lokalnu zajednicu, tako da se po ničemu ne razlikuje druge djece iz obitelji. Svoje oduševljenje posjetom pokazali su i štićenici doma koji su pripremili prigodan program. Dođi nam, dođi, čekamo na te, najljepše želje neka te prate. Dođi nam, dođi, Nikola sveti, molitva naša u susreti leti. Bićemo dobri i ovo ljeto, nesrećom zasja lice ti sveto. Mališani su rado podijelili svoje najdraže trenutke Božića. Ja se igram s prijateljima, družim, tako. Što je tebi najdraže vezano za Božić? Pokloni. A što bi voljela dobiti ispod bora? Božić je naravno vrijeme kad se svi nekako veselimo, pjevamo. Što je tebi najdraže? Kad su pokloni ispod bora i kad otvaramo pokloni. A što bi voljela dobiti ispod bora? Loptu i plastičnu gitaru. Skromne želje štićenika doma podsjećaju da bit Božića nije u skupoj tehnologiji i modernoj odjeći, već u zajedništvu. Onome što grije srca mladih ljudi koje život nije mazio. Poštovani gledatelji, pratili ste emisiju Dubrovački tjednik. Hvala na pozornosti i srdačan pozdrav.